naglašavam kolegama u platformi Možemo to ne odgovara, odnosno osjetili su dakle, određeni strah, pa sadili su im dakle, određenim prijedlozima. Što se tiče samih konkretnih prijedloga, ono što mogu reći, tu zapravo nema ništa revolucionarno, što više, ako se pažljivo iščitaju, većina njih je zapravo copy-paste određenih programa kandidata za predsjednika Vrhovnog suda koji nisu prošli, a određeni segmenti tih pod navodnicima reformi koje predlaže dakle, platforma Možemo pokazuje veliko zapravo neznanje o sustavu funkcioniranja samog pravosuđa. Ono što bi još želio naglasiti, interesantno ako pogledate pogotovo ponašanje i postupanje platforme Možemo, dakle ovdje u Hrvatskom saboru kao, ja bih rekao, kako oni vole za sebe reći, žestoke oporbe, a s druge strane usporediti njihovo ponašanje svega 50 metara dalje gdje su u poziciji, dakle, vladajuće većine, govorimo o gradu Zagrebu, dakle, s jedne strane ovdje govore primjerice o iskazu određenu socijalnu osjetljivost, s druge strane u gradu Zagrebu gdje su u nešto drugoj poziciji, tamo ukidaju dakle, demografske mjere. S druge strane ovdje govore i vrlo su vlasti pitanje obnove, s druge strane u gradu Zagrebu gdje su na vlasti ima mogućnost korištenja dakle, sredstava iz fonda solidarnosti, primjerice gdje su isključivi prijavitelji, dakle nije država, nema nikakve veze država s tim, isključivi prijavitelji grad Zagreb, svakodnevno u gradu Zagrebu nažalost pucaju cijevi, govore dakle o infrastrukturi vodova, povučena sredstva 0 kuna. Sada govorimo o reformi pravosuđa, dakle sve ono što sam dakle, rekao, ovdje su vrlo glasni zagovornici reforme pravosuđa, sve ono što zapravo u gradu Zagrebu rade po pitanju nepotizma, kadroviranja, bili smo svjedoci zapravo u prvim koracima njihove vladavine u gradu Zagrebu. Dakle, svi znamo što se dešava u Zagrebačkom holdingu, ko je glavni kadrovik bio po pitanju imenovanja dakle, u nadzornim odborima, ko se miješao zapravo u upravljačku politiku Zagrebačkog holdinga i koje su zapravo bile namjere. Dakle, govoriti o kadroviranju, nepotizmu od strane dakle, osobe koje izravno to bilo uključeno u gradu Zagrebu iz pozicije sad oporbe u samom Hrvatskom saboru je prilično licemjerno.